Čestitam, Pu! Ti si osvojio glavnu nagradu! Puovi meda vrš, njega sada ti ćeš jest. Prvo moram malo sjest. Evo dva Evo, izvoli, Pu! O da, naravno. Hvala vam svima puno na svemu. Sad je sveta meda, cijeli svijet je med. Postoji u Tarskoj šumi, može medo doć na red. I meden završetak, posljednji je svijet, jer mede naš je medo. I život mu je Znaš, Pu, danas si učinio jako važnu stvar. Zbilja? Pa da, umjesto na trbuščić, mislio si na prijatelja. O, hvala Kristofore Robine, a mislim da sad još neću ogladnjeti jako dugo vremena. Oj, Smiješni stari Medo.